Sa dolaskom praznika Policijska uprava Trebinje počela je kampanju Petarde nisu igračke. U svim osnovnim školama u regiji bit će održane predavanja kako bi djecu školskog uzrasta koja najčešće koriste ova pirotehnička sredstva upozorili na sve opasnosti od njihove upotrebe. Kroz sadržaje koji su djeci prilagođeni bit će im objašnjeno kako se pravilno upotrebljavaju petarde, jer svi smo svjesni činjenice da on to uglavnom za novogodišnje i božićne praznike koriste, ali i bit će im pokazano kakve posljedice mogu da nastanu. To su najčešće povrede prstiju, opekotine lica, povrede očiju, nosa, usta, ali čak u 30% povreda dolazi do oštećenja sluha.